Dakle, dosta daleko je do izbora, ali i daleko i blizu. Dakle, ja uvijek treba gledati korak unaprijed. Nakon koalicije koju SDP i Možemo ima u gradu Zagrebu, gdje SDP zapravo je mlađi, odnosno junior partner Možemo u gradu Zagrebu, bilo je zaočekivati, čitajući ankete, da razgovori idu u tom smislu. Kad čitate ankete, kad pročitate postotak koji ima HDZ, a kad zbrojite postotak, iako to nikad ne treba zbrajati, koalicije nisu A plus B jednako, nisu zapravo 1 plus 1 jednako 2, nego su A plus B jednako C, a taj C je uvijek nikad nije čisti zbroj, bilo je za očekivati da idu razgovori u tom smjeru, u kojem će ići dalje razgovor u smjeru, da li će biti jedna šira platforma ili ne, to ćemo vidjeti, ali ja mislim i cijenim da je dobro da se razgovara.